Projektom Solar City Ivanić Grad vrijednim 16 milijuna kuna uvode se mjere energetske učinkovitosti u javnim objektima u vlasništvu grada instaliranjem fotonaponskih elektrana i ugradnjom dizalica topline. Kako bi se smanjila ovisnost o fosilnim izvorima energije poput ugljena ili plina, 2020. u Ivanić Gradu pokrenut je projekt Solar City. Do danas je izrađeno 15 projekata fotonaponskih elektrana i 18 projekata podizanja energetske učinkovitosti sustava grijanja, hlađenja i pripreme tople vode. I to za dječje vrtiće, društvene domove, sportske objekte i slične javne ustanove. A 10. ožujka u rad je i puštena prva fotonaponska elektrana na krovu visoke škole. Ukupni iznos investicije za tu solarnu elektranu je bio 250.000 kuna. Od toga smo dobili nekakvih 80.000 kuna od Fonda za zaštitu okoliša, ostalo je bila investicija grada. Solarna elektrana koja je puštena sad u pogon je snage 17 kW, znači ona je protočna u oba dva smjera, znači može, kad nema potrebe za korištenjem same visoke škole električnom energijom, ona se može davati u električnu mrežu, kada eventualno nije dostatna, iz električne mreže se također povlači energija. Sve te preostale elektrane zajedno sa dizalicama topline smo prijavili na takozvani norveški fond i očekujemo znači sufinanciranje i prolazak samog grada na tom projektu. Kako bismo uključili i građane zapravo i osvijestili na neki način i naše građane o potrebi uvođenja takovih sustava, jedna od tih elektrana, ona na osnovnoj školi u Žeravincu, znači dijel grada Žeravinec, je planirana da bude zapravo zajednička investicija u koju bi i građani mogli uložiti novce i kroz znači dividende ostvarivati dobit. To radimo zajedno sa energetskom zadrugom. Bolje rečeno, sudjelovanjem u financiranju fotonaponske elektrane na krovu sportske dvorane Žeravinec građanima će se iz ostvarenih ušteda postepeno vraćati ulog s kamatom. Ukupna snaga svih projektiranih fotonaponskih elektrana iznosi 200 kW, a kad se puste u rad, grad će uštedjeti i do 90% troškova električne energije. Mi očekujemo da se povrat nekakve investicije u roku 4 do 5 godina, nakon toga bi zapravo sve trebalo biti besplatno s obzirom na cijenu koštanja tih sustava. Tako da, evo, ono što mi imamo dobra iskustva u gradu, imamo iskustva i sa javnom rasvjetom koju smo izmijenili kompletno, znači preko 3000 rasvjetnih tijela LED rasvjete smo napravili i naša ušteda je zapravo nekih 60%. Što znači da ćemo kompletno otplatiti cijelu investiciju, inače išli smo po ESCO modelu za 7 godina. ESCO model znači da smo išli kroz javno-privatno partnerstvo, znači raspisali smo natječaj na kojem smo zapravo dobili izvođača gdje smo mi obavezni prvih znači 7 godina kroz uštede koje imamo, znači isfinancirati cijelu investiciju. Nakon što se isfinancira sama investicija, sve je ostalo čista zarada grada, odnosno dobit grada. Znači, naša je procjena da ćemo za 7 do 8 godina, a već smo 4 godine je već prošlo i pokazalo se upravo po samoj studiji da su naše uštede oko 60%, znači mi bi trebali cijelu investiciju u sljedeće 4 godine isplatiti i nakon toga sljedećih znači 15 godina imati čistu uštedu, odnosno plaćati zapravo električnu energiju za javnu rasvjetu 60% manje nego što smo plaćali do sada. Naime, do sada je grad na godinu za javnu rasvjetu plaćao 1.300.000 kuna, a sada oko 600.000. Vijek lampi je između 15 i 20 godina. Dodajmo da je u gradu postavljena punionica za vozila na električni pogon, a druga je u izgradnji. Također imamo i sustav javnih bicikala, imamo 3 stanice, 3 postaje znači javnih bicikala koje su energetski potpuno neovisne, znači tu su i električni bicikli i obični, one se pune također na solarnu energiju kroz sustav solara. Električni bicikli se dakle pune u stalcima za parkiranje, a jednim punjenjem baterije mogu se prijeći udaljenosti veće od 100 km. Sustav javnih bicikala u Ivaniću i okolici zamišljen je tako da stanovnike i posjetitelje željne aktivnog odmora ili kratkog predaha u prirodi potakne da ostave automobil i zamijene ga zdravijom ekološkom alternativom. Ujedno se time sam Ivanić Grad pozicionira kao poželjna cikloturistička destinacija. Spomenimo da je grad na norveške fondove, odnosno financijske
financijski mehanizam Europskog gospodarskog prostora za razdoblje 2014. do 2021. prijavio je i projekt za izradu dokumentacije i pribavljanje dozvola sve do faze radova za formiranje istražne bušotine geotermalne vode. Očekujemo da bi vrijednost samih tih znači potrebnih studija koje je potrebno napraviti bilo oko 1.300.000 kuna i to znači planiramo isfinancirati iz fonda znači ukoliko prođemo. Naravno da je to veliki također potencijal grada upravo u svrhu grijanja, odnosno vode koja bi se nakon što dođe iz zemlje dogrijavala sa grijalicama topline, gdje bi mogli isto značajan dio grada grijati, s obzirom da je Ivanić mali grad, po našim nekakvim prostornim gabaritima gotovo u nekakvom krugu od 500 metara se nalaze sve najvažnije javne zgrade grada, što bi osiguravalo zapravo onda isplativost takvog projekta, pošto nisu velike razdaljine na koje bi trebalo dostaviti takovu toplu vodu. Ukupna vrijednost projekta je 2,5 milijuna kuna, a očekuje se sufinanciranje od 85%. Krajnji je cilj korištenje geotermalne vode za grijanje objekata u neposrednoj blizini, kao što su oni u poduzetničkoj zoni, zatim osnovna škola Stjepana Basaričeka, poljoprivredni proizvođači i stambeno naselje Žeravinec. I za kraj istaknimo da je na dan puštanja u rad fotonaponske elektrane s početka priče Ivanić Grad dobio European Energy Award, odnosno Europsku nagradu za energiju. Ovo se priznanje dodjeljuje gradovima koji uspješno provode projekte energetske učinkovitosti. Tako su uz Ivanić Grad taj certifikat do danas dobili Zaprešić, Jastrebarsko i Velika Gorica.